Lijep pozdrav svima i dobrodošli u još jedan Stilueta Living Room. Vjerujem da ste već navikli na naše sadržaje, inspirativne goste i teme u kojima se svi mi možemo pronaći i izvući nešto korisno za sebe, a upravo takva će biti i moja današnja gošća. Jedan poznati citat kaže: odjeća neće promijeniti svijet, promijenit će ga žena koju nosi. Pa evo, malo ćemo danas pričati o modi u doba covida, modi prije toga i modi koja nas čeka kad sve ovo završi. S nama je Kristina Burja. Draga Kristina, evo kao prvo dobro nam došla. Hvala na pozivu. Jako mi je drago da sam ovdje u lijepoj sunčanoj Rijeci. Baš jedan divan dan za ovakav lijepi ženski razgovor. Apsolutno se slažem. Eto, imat ćemo jako puno nekih tema i sadržaja. Pripremila sam neka zanimljiva pitanja, no kako sam znatiželjna po prirodi, voljela bih te vratiti na same početke. Otkud ljubav prema modi? Je li to nešto se rodilo već kad si bila djevojka ili si već kao djevojčica nešto crtala, šarala, stvarala? Evo, kako se to sve dogodilo? Pa zapravo je to sam ja znala od uvijek. To nije bilo uopće upitno. U vrtiću sam već imala cijeli koncept kako ću i šta ću. Tako je bilo i kasnije. Znači, moje formalno obrazovanje u principu i krenulo u nekom drugom smjeru, čisto iz roditeljske jedne sigurnosti. Znaš, to su oni koji idu s velikim mapama i samo crtaju od čega ćeš ti živjeti. Međutim, kada sam završila svo formalno obrazovanje, ekonomski fakultet, ja sam ipak upisala dizajn i to nije moglo nikako mimo ići mene u životu i evo, od onda sretno radim ono što volim. To je biti najljepše čuti. Moraš mi biti otkriti koja je prva stvar koju se kreirala, vjerujem da je bila za tebe ili bila za neku prijateljicu, mamu, evo, šta je bilo prvo što je izašlo iz svojih crteža i tvojih ruku? To je bilo jako rano. Moji roditelji su se bavili isto tekstilom i surađivali s jednom tvornicom tekstila još u bivšoj državi i ja sam smatrala da je ta odjeća za djecu koju su oni radili jako lošeg dizajna, pa sam nacrtala cijeli buk kako bi to trebalo izgledati i šta bi djeca htjela nositi. Radilo se o džinsu. Naravno, svima je bilo jako simpatično i smiješno. Možda smo i trebali poslušati, ko zna, ali to su bili početci. Koliko godina si otprilike imala? Pa imala sam možda nekih 7 godina, 7-8 godina. Da, definitivno je ovo neki tvoj put. Nije moglo biti drugačije, sad kad nam ovako malo detaljnije ispričaš. A eto, 2008. godine si i ozbiljno zakoračila u taj modni svijet. Kako si tada osjećala? Jesi bila uzbuđena? Jesi li imala trema? Daj, vrati se malo tu godinu i koje si sve emocije nosila u sebi? Pa da, to je bilo veliko uzbuđenje, ali je genijalno bilo što je ta moja prva modna revija stvarno bila odlična, odjeknula je super, bila je odlično popraćena. Prvi put sam dala izjave za sve televizije, čak za televiziju BiH, bilo je na Zagrebačkom Fashion Weeku. I u gledalištu neki ljudi koji su meni onda bili bitni u modnom svijetu su vrlo pažljivo promatrali te moje modele, tako da je to bio jedan divan početak. Onda su uslijedile neke godine gdje se više brusio, ajmo reći, cijeli taj zanat i znanje i nisam toliko eksponirala sam dizajn, ali to jednostavno se nije dalo ni sakriti. I eto nas u 2020. 2020. Vjerujem da u biti taj osjećaj na prvoj reviji je bilo nešto maestralno. To stvarno je. Jer svaki put kad je nešto prvo je posebno i ne možemo to zaboraviti, ali ja sam još uvijek ponosna vrlo na tu prvu kolekciju i fotografije i sve je to nekako ostalo vječno. Ja mislim da danas radilo se o svilenim kaftanima. Ja nisam htjela tu konstrukcijski ići u neke dubine jer nisam onda još imala ni znanje za to, ali je to toliko atraktivno bilo i sve vremenski da dan danas su još uvijek aktuelni i to je ono što mi je drago, da se stvara ne potrošna roba, nego nešto vječno, nešto što ćemo voljeti, što će nas negdje u ormaru pratiti cijeli život i uvijek nas podsjećati na lijepe trenutke. Da, u biti to je najljepši dio odjeće. Znam i sama kad otvorim ormar, kad imam neku haljinu, ona mi u biti predstavlja taj neki trenutak od prije i jedva čekam je možda ponoviti u nekim novim trenucima. Koliko se modni svijet promijenio u tih 12 godina? Pa promijenio se svijet, ne samo modni svijet. Sve se ubrzalo, sve je dostupno na klik. Velike modne kuće čak razmišljaju o tome da više ne predstavljaju sezonu naprijed, što bi značilo evo sada recimo predstaviti proljeće, ljeto, jer jednostavno mas produkcija
street brendova, a i zapravo svih ostalih koji negdje kopiraju u toj industriji, će do tog proljeća imati sve te artikle već odavno u ponudi. Znači i velikim modnim brendovima je draže onda predstaviti u zimi zimu, u proljeću proljeće, da bi se zaštitili u principu od plagijata koji su puno masovnija proizvodnja nego oni sami i ono što oni nude. Tako da se sve promijenilo. Sve se promijenilo doista na svim poljima. Spomene se plagijate, jesi li se susrela u svom radu s time? Evo, kako je tvoje iskustvo? Pa mislim da se mi s tim susrećemo na dnevnoj bazi. Imamo cijeli jedan folder koji prati naš rad i rad nekog drugog. Većinom se to dešava ipak na domaćem tržištu i znamo neki put se toliko smijat, kao ljudi su išli potražiti istu i tkaninu, a kamoli model, ali se desilo i na stranu. Tako da i u Los Angelesu su me upozorili da bi trebalo neke stvari zaštititi, iako ne znam koliko se danas iko može zaštititi. Upravo to baš sam htjela pitati, kako uopće? Skoro nemoguće. Imamo samo tu fotografiju koja ima određeni datum i fotografiju nekog drugog koji ima neki drugi kasniji datum i to je nekakav dokaz koji je nešto prije, ali istinski se zaštititi ne mogu ni velike, ogromne modne marke, a kamoli mi mali koji se još borimo za svoje mjesto na svjetskom i domaćem tržištu. Ljuti li to biti to? Znači, netko ima želju biti u modnoj industriji, umjesto da svoju energiju i ljubav prema tome kanalizira u stvaranje, u biti kanalizira u nešto što stvarno nekoga tjera da osjeća loše i krade taj neki rad. Evo, kakva ti je osjećaj u svega? Pa sigurna sam da nije ugodno. Pa nije ugodno. Meni je nekad to bilo strašno. Baš sam doživljavala bolno i uvijek sam voljela koristiti onu poznatu rečenicu, nije mi žao. Znam, da nema šta imaju moje ideje. Da, jer ja vjerujem da zapravo svi ti kreativni ljudi imaju svoje ideje i da ne trebaju niko kopirati, ali možda je ta brzina ili čisto sve je postalo nekako danas instant. Instant voditelj, instant profesor, instant dizajner. Znači, dovoljno je isprintati sliku s interneta, bilo čiju, naći krojačicu i reći ja sam dizajner. To nije tako. I naravno da se dugoročno vrlo jasno vidi tko je uistinu stručan, ko nije, čiji rad vrijedi, čiji rad je samo još jedna točkica u nizu, ali u tom trenu se čovjek osjeća povrijeđeno. S tim da meni je danas to već jako smiješno, dok je mojem timu to još uvijek jako tužno i bolno doživljavaju i jako se uzruju kad to vidi i kaže ovo bi trebalo u novine, ali što možemo. Znači to je jedna stvarnost od koje se ne može pobjeći. Bitno je biti da se naučila živjeti s time i zaštititi se i ne trošiti opet energiju na sve to što se dogodilo, nego brzo dignu glavu i ići dalje. Tako je, da. Jer u biti uvijek je biti bolji taj koji je prvi čiji koraci se slijede nego slijediti tuđe korake. Definitivno je pandemija promijenila puno toga, koronavirus je napravio jednu malu zbrčku, ali evo neke dobre stvari su isplivale. Pričam s puno ljudi iz puno različitih djelatnosti i kaže unatoč sve nesigurnosti i svemu lošemu što se dogodilo, kaže ipak nam se čini da kvaliteta sad više nego ikad pronalazi put. Je li tako, evo, i u tvom primjeru i u modnoj industriji? Pa ja mislim da je. I mislim da su to one, kako kažemo, u svakom zlu ima neko dobro, moguće i neke dugoročne promjene. Cijelu modnu industriju je to ispasilo, jer više ta brzina nizanja kolekcija kreativce ubija. Šta se i desilo, recimo Aleksandar McQueen nam je primjer. Znači, sad smo malo stali na loptu, sad će se cijeniti malo više ono što je trajno, što uistinu imamo, jer kada kupimo bilo koji artikl, recimo vestu koja će se brzo dobiti mucice, koliko god ona malo koštala, to je bačen novac, jer mi već sljedeću sezonu ne možemo nositi. A kada kupimo nešto istinski vrijedno, to će trajati. I ovakva vremena to pokazuju, što inače kristaliziraju bitne i nebitne stvari u našem malom sustavu, a osobnom, tako da i modu naravno, i odjeću. Vi ste isto ovaj trenutak iskoristili i za neke nove početke. Predstavili ste jednu jako zanimljivu kampanju. Osobno volim kada u biti dvije različite vrste umjetnosti se spoje i ta neka dobra sinergija se dogodila. Pa evo, voljela bih da i gledateljima Stiluete otkrijete tko je sve sudjelovao i šta ste to pripremili. Da, pa evo, naša književnica Emina Pršić je imala jednu genijalnu ideju spojiti književnost i modu. Ona obožava inače nositi moju odjeću i jako voli moja odijela i osjeća se u njima super. A nekako književnice su kod nas možda
ajmo reći, malo zapostavljene, pogotovo u ovom nekakvom Instagram, instant svijetu, i nekako spojiti jedno i drugo je bila genijalna ideja. I stvarno smo igrom riječi nazvali projekt Odijela, što znači što je odijela, naravno modno, ali i dobra djela, književna djela i sva ona druga djela ili odijela koja nas oblače, predstavljaju, i htjeli smo naglasiti današnjim generacijama da je to divno kad je netko lijep, kad je netko lijepo obučen. Divno je kad je knjiga ima zanimljive korice, jer ćemo ju prije možda zamijetiti u knjižari od neke druge knjige, ali sve skupa mora imati pozadinu, mora imati dubinu, mora imati sadržaj, i to je te žene koje su uključene u ovaj projekt upravo to predstavljaju. Radi se o Emini, Andreji Andrasi, Korani Serdarević, Ružici Aščić i Maji Šimleši. Svaka književnica predstavlja jedan aspekt književnosti, dječje, za mlade, evo self-help, za Andreju svi znamo njene zabavne kolumne. Korana i Ružica su genijalne književnice, nagrađivane, tako da uspjeli smo objediniti razne i dobne i intelektualne skupine i na kraju krajeva kreativnost koju one izražavaju svaka na svoj način. I one su oduševljene odjelima, što je jako dobro, jer svaka je izjavila da se osjeća super, da to nije odjelo koje jedva čekaš da skineš, nego ono moglo bi biti cijeli dan, odlična je tkanina, ali u okviru je tu osobnost. Ipak kad obučeš, nije da preuzme taj odjevni predmet tebe, nego samo u okviri ono što si ti u principu, a to je isto jako bitno. To znači da žena s karakterom će znati to nositi i samo će biti još jedan plus. I to je baš smo se odlično družile, lijepo razgovarali, i to je suradnja koja će trajati. Nismo instant, nismo samo jedanput. Znači koristit ćemo to kroz cijelu godinu, možda i duže, i malo otvoriti vrata našoj književnosti koja je prekrasna. Reakcije na kampanju su doista divne, malo sam pratila i po društvenim mrežama i po medijima. Koliko je lijepo stvarati tako neke priče gdje je moda dio te priče, a u biti šalje se neka tako upravo šira poruka. Pa ja sam uvijek za dubinu. Meni nikad ništa površno nije dovoljno. Da, i ja moram imati tu dubinu. Meni bez toga jednostavno priča ne drži vodu, i obožavam sve takve suradnje, sve takve inovativne projekte koje daju još tu dodatnu vrijednost. I mislim da i odjeća sama po sebi, kada je proizvedena u okvirima u kojoj mi proizvodimo u Hrvatskoj, svi moji kolege, svi genijalni kreativci koje tu imamo, daje tu dodatnu vrijednost, jer to ipak nije izašlo iz nekakvih potlačenih skupina društva koje moraju raditi za neki mali novac. Te tkane koje mi koristimo nisu toksične, sve skupa ima vrijednost i sve skupa je na neki način unikatno, ali svi radimo nekim malim limitiranim serijama. Tako da i moda, kao i ta književnost, u ovakvim zemljama su zapravo same po sebi posebne. Posebne i jako bitne. Drago mi je da u biti imamo priliku kroz ovaj format malo dublje pričati, a ne samo evo reći postoji jedna kolekcija divna, nego da ti ispričaš koji ipak stojiš do toga da te ljudi bolje upoznaju. Mogu se jako dobro nadovezati na iduće pitanje. Evo doista, mnogi možda i ne znaju, Krije je brend koji doista njeguje taj etičnost poslovanja i održivi razvoj. Koliko je to evo tebi osobno bitno i bitno da tako brend egzistira na jedan takav način? Pa to mi je bilo od uvijek bitno. Mi smo krenuli tako da spašavamo tkanine koje bi bile odbačene u velikim industrijama radi možda neke male greškice gdje automatski u krojenju strojnom ne dolazi u obzir, jer je to nešto što se mora raditi ručno, komad po komad ili 10 komada po 10 komada. Znači, tu smo nekako smanjili otpad i nečeg što je vrhunsko, ali je bilo samo malo oštećeno i dobilo bi deklaraciju otpada. Ručnim radom, višesatnim radom smo stvorili genijalne artikle i tako smo je prepoznali baš iz projekta Green Fashion Week koji je pod pokroviteljstvom UN-a i milanske agencije GD Major, i oni sad već 5. godinu promiču upravo održivi razvoj u modi, što bi značilo da se tu ne radi isključivo o nekakvim ekološki prihvatljivim tkaninama, nego se upravo radi o etičnosti. O tome koliko su ljudi u modnoj industriji, u masovnoj produkciji, u zemljama trećeg svijeta potlačeni, zapravo možemo čak govoriti o nekakvom bijelom roblju. Imali smo prilike vidjeti neke fotografije, vidjeti, to je stvarno teško uopće zagledati, a kamoli zamisliti u kakvim uvjetima stvaraju. I to je ono kada mi uđemo u trgovinu
trgovini, kupimo nešto jako jeftino, to se krije iza toga. I na to stvarno treba pričati o tom, treba na to utjecati. Mi jesmo u tome pioniri, možda čak na nekoj globalnoj razini. Sad je prošlo 5 godina, danas evo ja u novinama, čak i u Hrvatskoj, sve više primjećujem brendova koji stavljaju etiketu ekološki održivi razvoj, što je genijalno. Kada smo krenuli u to, možda je čak bilo onako malo i skeptičnosti, ali ja sam uvijek rekla i duhanska industrija je bila jako sigurna u sebe, pa se ipak restrikcijama došlo do ovog dana. S današnjoj djeci ne bi niko mogao opisati da se nekad u avionu moglo pušiti. Znači, treba samo krenuti. I evo, sad nakon 5 godina, i šta je još zanimljivo vrlo, mi smo u tom projektu uvijek sve kolekcije predstavljali na nekakvim prekrasnim lokacijama planete Zemlje, čisto zato da povežemo modu i tu ljepotu koju trebamo očuvati. Opet je to povezivanje koje je jako volim. Uvijek je povezivanje, da ja ne mogu drugačije. Jednostavno onda to nađe i mene, to je tako. I stvarno smo snimali svugdje, u pustinji sa devama, u Rimskom forumu, što je za mene bilo genijalno. To smo dobili jedini na svijetu dozvolu tamo održati modnu reviju u povijesti, da stvarno talijanska vlada je bila iza toga. To je bilo genijalno. Imali smo forum na kojem sam ja predstavljala Hrvatsku, gdje je bio talijanski ministar zaštite okoliša. Tako da stvarno na jednoj visokoj razini je sve skupa i time smo htjeli pokazati, evo, to je ta naša predivna planeta, ovo je moda, ajmo mi to sačuvati. S tim da su sve te revije u principu bile bez publike. Šta se danas ove godine desilo, da smo i u tome bili preteča, ali možda kad se pogledaju te naše snimke nije ni to tako strašno. Ipak živimo i živjet ćemo sve više u online svijetu, ali te fotografije, te snimke su toliko genijalne da možemo iz udobnosti našeg doma to pogledati i osjećati se kao da smo bili prisutni. Ali to je sve zajedno poticalo da nije instant ponovo. Jer modna revija traje 5 minuta, 6 minuta, okrećemo ovako glavu, bitno je ko sjedi u prvom redu i to je to. Tako, nekad u biti ode fokus onog bitnoga. Tako, ode fokus bitnoga. A ovo su snimke i fotografije vječne, što je uvijek lijepo pogledat i nekako traju. I vrsta je umjetnosti. Sviđa mi se što si nam se ovoliko otvorila, evo, ovoliko detaljno nisam ni ja uspjela unatoč svoj pripremi saznati o tebi i baš sam uživala u razgovoru. Hvala. Bližimo se kraju. Imam u biti jedan status koji sam kopirala sa vašeg službenog Facebooka. Pročitat ću da ga i onda postaviti nekako finalno pitanje, jer mislim da si stvarno sve rekli da ne trebamo ići dalje. Mislim da smo poslali jednu jako lijepu poruku svima. 18.3. na službenoj stranici Kri brenda tim je napisao: Drage naše klijentice, teška srca i uz osjećaj velike odgovornosti, a s ciljem prevencije širenja COVID-19, obavještavamo da su od srijede vrata našeg butika privremeno zatvorena. Cijenite svaki trenutak proveden s najbližima. Budite milostivi, suosjećajni kako bi svi zajedno pokazali šta humanost doista znači. Evo, ja sam se malo naježila jer ovaj razgovor prije čitanja mi je pokazao da to živiš u punom smislu te riječi. Pa evo, koliko ti je bitna ta emocija koju imaš u sebi, koju stvaraš i dijeliš evo i kroz projekte poput ovog zadnjega, kroz kolekcije, kroz kampanje. Koliko ti je emocija bitna ne samo u životu nego i u radu? Pa vrlo je bitna i mislim da je to upravo ono zbog čega i naše klijentice dođu kod nas. To je jedan drugačiji pristup, to je jedan prisniji pristup, tu smo za njih, one se oduševe, one se vrate sa genijalnim feedbackom, jednostavno jedna razmjena energije koja je svima nama potrebna u ovom otuđenom svijetu, tako da sam za to da takve stvari žive i dalje i da negdje u budućnosti nećemo imati samo cyber butik, nego da će i dalje to postojati kao jedno mjesto u koje moraš doći pješice, ući i razgovarati, pričati, dobiti osjećaj, uzvratiti osjećaj. To je ono što svi želimo. Sve ovo će proći, sve je prošlo i u povijesti, tako proći će i ova naša 2020. Ali moramo ostati ljudi i stavljati ulog za budućnost. Kristina, hvala ti, doista sam uživala. Hvala tebi. Dragi naši, evo, vjerujem da je i vama bilo ugodno i zanimljivo, baš kao što je meni bilo na ovom kauču. Pripremila se jesam, ali dobila sam puno više nego što sam očekivala. Isto tako vjerujem i vi. Kristina biti sve rekla kroz jednu rečenicu: budite ljudi, eto, budite blagi i dobri jedni prema drugima. Proći će ova godina, nakon toga sigurno slijedi jedna ljepša, bolja i uspješnija i lakša svima nama. Hvala vam što ste bili s nama.